Varaždina uvozio iz Kine, prodavao bolnicama, domovima zdravlja, ravnateljstvu za robne zalihe, zaradio milijune. Najprije je uvozio originalne, a onda je lažirao u Turskoj lažne proizvode i opet ih prodavao, dakle, državne institucije. Ne znam, ovdje je bio u Rijeci, koliko ja sam shvatio u slučaju sortirnice, gdje je SDP-ov član iz Međimurja, gdje je cijela SDP-ova struktura gradske organizacije. Nigdje nisam čuo formulaciju SDP-ov sin ili SDP-ova pročelnica. O ovome ne znam ništa. Pa da su državne institucije kupovale. Ne, pitajte nekoga ko nešto o tome zna, ja o tome ne znam ništa, to stalno ubacivanje da je neko baš uvijek HDZ-ov, a kad nije iz HDZ-a, onda je neki poduzetnik, onda je neki pročelnik, to već lagano doživljavam kao jedan kompleks nakon ankete od 31%, pa sad svi još ušurali da opet odmah nešto priljepe nekom iz HDZ-a. To postaje prozirno i moram priznati smiješno. 31% je dosta dobar nakon 7 godina mandata. Kako je moguće da dečko koji je već osuđivan za krivotvorenje novca može uopće dobiti? Nemam pojma, nikad nisam čuo za čovjeka, uopće ne znam ko je, što je, čime se bavio, niti ću to komentirati, to je na onim tijelima koji se bavio temama da obavještavaju javnost. Ja nikad za čovjeka nisam čuo. Kada je obraćama riječ o zahtjeve, najavljene štrajkove, prosvjede, čini se da boje nezadovoljstva radnika u Hrvatskoj, hoćete li sa sindikatima sjedati pojedinačno osobno? Kako to riješiti? Eto, mi ulazimo stalni socijalni dijalog. Ako je jedna vlada napravila iskorake u socijalnom dijalogu sa našim partnerima, prije svega sa sindikatima, onda poslodavcima, radili smo mi.